Evo tu sam rastavio HTC Touch Dual ili MDA Touch Plus. Znači ovo je iza uređaja zaštita koja ide. Ovdje imamo sam uređaj. Ovdje ide SIM kartica. Evo, tako izgleda kad je otvoren. Ovo je gumena zaštita, znači ulaz za micro SD karticu, gdje je sa strane uređaja, ukoliko se vidi. Tu ide unutra. Ovdje imamo tu micro SD karticu koja ide u taj utor. Podržava 8 GB bez problema. Ovdje imamo stylus. Metalan je, plastike s jedne i druge strane. Dobro leži u ruci. I ovdje imamo bateriju. Sad ćemo vidjeti od koliko je. Evo ga, 1120 mAh. Vrlo je jaka i moćna baterija u ovako malom uređaju. Znači da će dugo trajati. Što je dobro. Za svaku pohvalu što su stavili ovako jaku bateriju. Evo u drugom videu ćete vidjeti nastavak gdje ću ga malo uključiti. Pokrenuti i reći neke korisne aplikacije i razlike. Ovo je u biti nasljednik od HTC Toucha, pa ćemo malo vidjeti šta ima dalje. Toliko za sada.